U Svetvinčentu je obilježena 71. obljetnica mučeništva blaženog Miroslava Bulešića. Misno slavlje na središnjem mjesnom trgu ispred župne crkve, podno kaštela Grimani Morosini, predslavio je gospičko-senjski biskup monsignor Zdenko Križić uz koncelebraciju riječkog nadbiskupa i metropolite monsignora Ivana Devčića, porečko-pulskog biskupa monsignora Dražena Kutleše te biskupa u miru monsignora Ivana Milovana. Koncelebriralo je 70 svećenika, a misnome slavlju nazočilo je oko 1000 vjernika. Molitveno-meditativni uvod u misno slavlje vodio je vicepostulator u kauzi za kanonizaciju blaženog Miroslava Bulešića, velečasni Ilija Jakovljević. On je svoj intervent zaključio litanijama blaženom Bulešiću te je pozvao sve okupljene na molitvu, kojom se je i sam blaženik osobno posvetio Majci Božjoj o blagdanu bezgrešnog začeća 1942. godine i koju je zapisao u svom duhovnom dnevniku. Čovjek koji živi s Bogom nosit će u sebi radost i mir bez obzira kakve bile životne okolnosti. Blaženi Miroslav nam govori kako je lijepo živjeti s Bogom i umrijeti smrću pravednika. Neka svojim zagovorom podupire vjeru u našem narodu, a napose u njegovoj dragoj Istri, rekao je monsignor Križić. Gospičko-senjski biskup svoju je homiliju započeo citirajući svetoga Pavla, koji pred svoj odlazak govori učenicima neka nakon njegovog odlaska paze na zajednicu vjernih, na crkvu, koju je Isus stekao svojom krvlju. Crkva je stečena Isusovom krvlju, ali se ona neprestano hrani, njeguje i zaljeva krvlju Isusovih učenika kroz cijelu povijest, sve do današnjih dana. U to njegovanje i zaljevanje crkve uključio se i blaženi Miroslav Bulešić, koji je svojom krvlju zalio crkvu u našem narodu, u našoj Istri, rekao je biskup Križić. Ivan Pavao II. Podsjeća kršćane da ne zaborave svoje mučenike, jer su oni svjedoci vjere, i u tom smislu vjernicima trajno ohrabrenje i nadahnuće. Oni su naši posebni zagovornici pred Gospodinom i snaga njihova zagovora je iznimno jaka pred licem Božijim. Blaženi Miroslav Bulešić ubijen je u dobi od 27 godina, podsjetio je monsignor Križić. Možemo reći na početku života, međutim ono što zadivljuje, to je razina svetosti koju je ovaj mladić dosegao. Ljubav prema Bogu je do srži prožela njegov život. Je li njegov život završio prerano? Zapitao se propovjednik. Možda i ne. Sveto pismo za čovjeka vjerna Bogu veli, stekavši savršeno u malo vremena, dugo je živio. Jer mu je duša bila draga Gospodinu, on ga je hitro izbavio od zloče oko njega. Za biblijskog čovjeka vrijeme ima značenje i važnost prije svega zbog svog sadržaja. Nauči nas dane brojiti da steknemo mudro srce, citirao je biskup Salam, te naglasio kako je numeričko brojanje godina nebitno ako u te godine čovjek ne ugradi značaj, sadržaj i vrijednosti. Mučeništvo, bilo krvlju, bilo ljubavlju, ne mogu nositi osobe osrednje vjere. Površna vjera zato ne daje dostatnu snagu. Ovdje nam je blaženi Miroslav uzor i poruka. Čovjek koji živi s Bogom nosit će u sebi radost i mir bez obzira kakve bile životne okolnosti u kojima se nalazi. Blaženi Miroslav nam govori kako je lijepo živjeti s Bogom i umrijeti smrću pravednika. Neka svojim zagovorom podupire vjeru našem narodu, a napose u njegovoj dragoj Istri. Amen. Nekoliko skupina i pojedinaca toga je dana u Svetvinčanac stiglo pješice hodočasteći od rana jutra iz Pule, Fažane, Vrsara i drugih krajeva Istre. Inače, mogu reći da smo mi u župi Vrsar dosta povezani sa blaženikom Bulešićem, još od danas pokojnog župnika Jelovca, koji je, on je bio suvremenik blaženog Bulešića, praktički do posljednjeg trenutka ga je vidio dan prije, tako da je on uvijek o tome govorio, nas na župnom vjeronauku djecu o tome podučavao, tako da smo, ja vjerujem, svi mi u Vrsaru dosta senzibilizirani za ovu temu i u biti vrlo sam tako na jednostavan način došao na ideju da bi volio uvijek obilježavati na jedan poseban način današnji dan i ovu obljetnicu.
Na samu obljetnicu u jutarnjim satima u Lanišću, mjestu pogibije blaženika, u župnoj crkvi svetoga Kancija, Kancijana i Kancijanile slavljena je svečana sveta misa tijekom koje su relikvije blaženog Miroslava Bulešića položene u misni oltar.